Iako nama na prvi pogled ne izgledaju gostoljubivo, močvare su zapravo raskošan dom mnogobrojnom ptičjem svijetu. Zbog prutkoće močvare su osvjetljene do dna, pa ptice lakše vide i love hranu. A znamo gdje je izobilje hrane, bit će i života. Tako su močvare prepune kukaca, žaba, zmija i ptica. Čaplje su porodica ptica iz reda rodarica. Postoje različite vrste čaplji koje su rasprostranjene diljem svijeta. Većina ima dugačke noge i dug šiljas kljun te dugačak vrat. Najraširenija europska vrsta je siva čaplja. Ako preživi prvu godinu, imaju dobre šanse preživjeti i više od 20 godina. Siva čaplja velika je ptica, teška do 2 kg i s rasponom krila gotovo 2 metra. Njezino je perje sive i bijele boje. Odrasle sive čaplje na glavi imaju prepoznatljivu kukmu crne boje. Mlade ptice imaju samo sivo perje i nemaju produženo perje na glavi. Osim sive čaplje, elegancijom i ljepotom pozornost privlači velika bijela čaplja. Ova ptica, izrazito dugačka vrata, prekrivena bijelim perjem, živi u kolonijama uvijek u blizini vode. Noge i stopala su joj crne boje, a u vrijeme gnježđenja duga leđna pera vise preko kratkog repa. Da bi se lakše kretale i nalazile hranu u plitkim močvarnim vodama, čaplje imaju dugačke noge. Zbog njih i dugačka gipka vrata, perje na tijelu ostaje suho. Na nogama imaju 4 razmaknuta prsta. I to 3 okrenuta naprijed i povezana kožicom, koja preuzima težinu ptice i sprečava da prilikom hodanja čaplja zaglavi u mulju. Hrane se ribama, žabama i insektima, a često i zmijama i miševima. Dugačkim nogama gacaju po plićaku i strpljivo traže plijen. Kada ga ugledaju, potpuno se umire te love munjevitim ubodom kljuna. Zahvaljujući oštrom vidu, mogu primijetiti i najmanji pokret ispod površine. Većina se čaplji hrani pojedinačno, tako izbjegavaju da im druge ptice uznemire lovinu ili zamute vodu. Siva čaplja gnjezdi se u velikim bučnim kolonijama blizu vode. Mužjak i ženka zajedno grade gnjezdo, često na visokom drveću. Ženka snese 1 do 6 jaja, a nakon mjesec dana izleći će se mladunci za koje se skrbe oba roditelja. U letu je čapljin vrat uvijek savijen. Veće daljine prilječe na velikim visinama i može biti zamijenjena s velikim grabljivicama zbog slabe aktivnosti krilima. Takvim klizećim letom sive čaplje naime štede energiju. Iako nisu ugrožena vrsta, sive su čaplje zakonom zaštićene i ne smijemo ih uznemiravati. Želimo li ih promatrati i u budućnosti, moramo sačuvati njihova močvarna staništa.